Idemo u zadnji dio. Hrvatska na putu zajedništva. Koji je danas paradoks Hrvatske? Slučaj. Paradoks će u tome već reći. Od 2000. godine u Hrvatskoj, dakle to je taj paradoks, da je svaka vlada koja dođe uvijek lošija od prethodne. Ja, vratite se unazad 4 vlade pa ćete vidjeti. Da je svaka lošija od prethodne. To je jedno kod Hrvatske. A onda vi ovdje tražite rješenje. Kao što tražite rješenje, kad svaki put gore. U Hrvatskoj je, paradoks Hrvatske je taj takozvani koalicionizam, koalicije. Pa svi mogući je bilo koalicije. Inače, demokracija, to govori šta daju. Ovako, ciješto maglu, dobro, čovječanstvo je došlo taj super razvoja. Inače, demokracija je najgori oblik vladavine. To još davno, prije 2400 godina, ustanovio umni Platon, koji je bio dijete atenske demokracije i onda pronalazi neko rješenje, piše svoju čirleku državu i traži vlast upravljanja za svoje filozofe. Zašto ono najgori? Zato su najveće obmane, devijacije u demokraciji. I danas vlada manjina većinom, a mi većina pristajemo na to. Pa zato nije najgori oblik vladavine. Ali ona je takva, mora se poštivati ta pravila igre. I šta je se dogodilo u Hrvatskoj? Koalicije svih mogućih, više ne znate koji s kim protiv koga. Ali se sve one svode na najgorju trgovinu za vlastite probitke. I vi imate danas jedan paradoks, da u Hrvatskoj ne postoji, pa i ovdje u Bosni i Hercegovini u Hrvatima, došao se na vlast, osvojio sam vlast. Pa što znači sintagma osvojio sam vlast? Pa znači da je to tvoje, možeš naći šta god hoćeš s njim. Oni ne mogu, mentalni sklop treba promijeniti. I oni koji su došli u poziciju, onda treba ovako razmišljati. Hvala Bogu, dobio sam prigodu da mogu služiti svom hrvatskom narodu i svojim hrvatskim državljanima. To što treba promijeniti. Nadalje, hrvatski je paradoks i taj da je socijaldemokracija SDP uništava sve socijalno, bezdušno. A, ja znam da ima ovdje puno istaknuti. Ali ja pošto te moram reći. Kome je bilo pravo, kome ne bilo. Hrvatska demokratska zajednica od 2000. godine, znam što govorim, je programirano oteta od hrvatskog naroda. Hrvatska demokratska zajednica oteta hrvatskom narodu. I zbog toga ona ne brine za nacionalni interes. Ako je oteta, treba je vratiti hrvatskom narodu. I to je svima nas ovdje zadaća i onda ćemo mi pobijediti. Idemo dalje. Nekakve koalicije. Sve je riješeno u Bibliji, samo treba primijeniti. Savez s narodom, to nama treba. Savez naroda, bilo narodno što je rekao naš blaženi Alojski. Savez s hrvatskim narodom i hrvatskim državama projekat je novog nacionalnog zajedništva. I zato svim ovim listama na listama i ne znam kakvim koalicijama, evo rješenja. Pronađeno u Bibliji. Abrahamovo načelo. A to je načelo od 10 nevinih, kada se Abraham pogađa sa gospodinom. Da se ne uništi Sodoma i Gomora. Na liste bilo kako. Stavljati ljude po Abrahamovom načelu koji zadovoljavaju kriterij. Evo ga pred vama taj kriterij. Pošteno i domoljublje, zemlja i znanje. Ima li na svim listama lokalnih do Hrvatskog sabora pronaći tih ljudi? Ima ih. To ih vi treba ponuditi, a ne ponuditi ova ili ona stranka koja se dala u ovakvu ili onakvu godinu. To je taj savez s narodom. Uvijek ima poštenih i domoljubnih i zemlje koje mu znači Hrvatska i znanja koji to zna učiniti. Mi idemo krajima. Očuvanje suverenosti. Preuzimanje i zadržavanje suverenosti na proizvodnju novca. To je nacionalna narodna banka. Obmana isto da država loš gospodar, nego naprotiv ona je najveći i najslikovitiji poduzetnik dok se postoje. Problem Hrvatske je što od samog postanka nije definirana kakvu strukturu socijalnih društvenih odnosa treba razvijati. Da su nas pitali na početku, ćemo mi divlji kapitalizam, niko ne od nas. Ali mora biti država regulatora, mora dati slobodu poduzetnicama da rade u okvirima tih igri.
To nije ništa novo, to je već osmisleno. Tako je i Koreja došla do svoga boljitka, tako je došao Japan da nabrajam drugi zemlje. Poljoprivreda je temelj svake opstanka, jer je poljoprivreda jedna produkcija gdje se stvara novi život i produkcija života. Pa kako ćemo mi riješiti demografsku strukturu poboljšanje ako skinemo i uništimo selo? Pa tamo se rađaju žene jer se tamo rađa i hrana. I zato je ovo, vidjet ćete poslije napraviti već program u izvedenom dijelu i strategiji. Nacionalna integrirana energetska kompanija je nužno integrirana. I fosilna goriva i alternativna reda. Oformiti ministarstvo domovinske sigurnosti. Briga za sigurnost u svim aspektima. Dakle, ministarstvo domovinske sigurnosti. To nisu tajne službe. Domovinska sigurnost, ministarstvo je zamišljeno kao skup najumnijih ljudi što Hrvatska ima. Što Hrvata ima diljem svijeta u Bosni i Hercegovini da sjede u tom ministarstvu. U Zagrebu. Svaki svog područja znanja i stručnosti. I zadaća nije sljedeća, da sve koje se odluke predlažu ili donose, bilo u pravosuđu, presude, bilo što drugo, u znanosti, školstvu, poljoprivredi, industriji, mora proći tu ekspertizu gdje će stajati samo jedno ispod toga. Za ili protiv nacionalnih interesa. A onda će predsjednik vlade i predsjednik države, kao izvršna vlast, morati to provoditi. A ako treba donijeti zakon, onda ide u Hrvatski sabor da donese zakon da štiti ako je to u funkciji hrvatskih nacionalnih interesa. I onda neće moći koje kakvi poštaperi da pričaju ovakve i onakve priče. Jer će svako stupanje od toga biti odmah kažnjivo djelo koje ispred nacionalnih interesa. Idemo isto na kraju zadaće prioriteta. Na izbore na svim razinama sklapati ne koaliciju, nego savez s narodom. Iduća je zadaća ostvariti suverenitet na nacionalnom valutom. Državu učiniti odgovornim najvećim poduzetnikom. Provesti program Živo selo, to je već gotov program. Ustrojiti integriranu energetsku nacionalnu kompaniju i taj je program gotov. Oformiti ministarstvo domovinske sigurnosti i to je učinjeno. I zato poruka svim političkim subjektima u Hrvatskoj, diljem hrvatskoj javnosti, pa i vama ovdje ili s manjama. Evo te poruke. Za kraj. Geslo vladanja svijetom napisano je 1974. godine u tajnom dokumentu pod šifrom NSM 200, kojega je napisao Henry Kissinger, a potpisao američki tadašnji predsjednik Gerald Ford. Ono glasi, onaj ko kontrolira energente, kontrolira državu. Onaj ko kontrolira hranu, kontrolira ljude, a danas to se nastavlja i glasi, onaj ko kontrolira pitku vodu, kontrolira život. A sad, hajde, dragi moji Hrvatice i Hrvati, shvatili ovo što je geslo vladanje svijetom, sve to ima. I energente, i hranu, i vodu, a jedino nemamo pamet. I zato su dvije stožerne točke od ovih 22. Proglasiti Hrvatsku neodgodivo ekološkim dobrom, pa ćemo se mi sami drugčije položiti, a oni koji dolaze, vanje ulazimo sada za koji mjesec u Europi, neće biti onih prijelaza, ali može stajati tabla na svim evropskim jezicima. Ulazite u zemlju koja se zove ekološko dobro, odnosno drugčije riječima rečeno ulazite u svijetu u Hrvatsku zemlju. Ona politička snaga koja to učini ovo što smo sada večeras čuli, oslobodit će Hrvatsko od unutarnje agresije. Ovo je ponuđeno svima. Ja vjerujem da ste se složili samo ovo što ću reći. Pa evo da Milanović i Josipović hoće provesti ovo, svi ga podržaju. Ja vjerujem da ga svi podržaju. A ako neće, imaju još malo vremena. Vidjeli ste danas, poruka je poslana na trgu Bana Josipa Jelačića. Oni su očekivali da će biti nereda, a nereda nije bilo, to je njihov cilj bio, da nas zaustave Europsku uniju. Mi ulazimo u Europsku uniju, izlazimo iz Zapadnog Balkana,
A ako neće, ima još ljeto, malo da se svi odmorimo, na jesen će politička snaga koja će provesti ovu strategiju, a budući da smo ovo čuli, pa bi primjereno bilo da se ta izvedba te strategije na jesen zove Oluja 2,